Amin. I Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Neka vam je svetna slava, Bogom blagoslovena, dugovječna, da je proslavite uvijek u miru, sreći, zdravlju. Evo je dana kada smo se okupili ovde, ali pre svega dana da se podsjetimo malo istorije, kada danas na Vidovdan obilježavam ujedno istogodišnicu od početka onoga Prvog svjetskog rata. Međutim, jedan žalosni trenutak koji je jednostavno obilježio istoriju srpskog roda, srpskog naroda, gdje je mnoštvo ljudi nevino postradalih dalo život svoj pre svega na braniku otadžbine, branjeći čast i branjeći i otadžbinu. U spomen caru Lazaru i svim onim mučenicima koji dadoše svoj život, mi danas u spomen i sjećanje na njih prinosimo ovu beskrvnu žrtvu u vidu hljeba i vina, moleći se Gospodu pre svega za blagoslov njihov sa visine da obasja i prosvijetli sve nas. Neka je sretna, Bogom blagoslovena slava i na mnoga ljeta. Živi bili.